Dobar dan, dobro nam došli i danas u emisiju Sve u 16. Danas ćemo malo pričati o poziciji žena u društvu, ali vratit ćemo se u povijest. Sa mnom su znanstvenice koje su održale, zapravo još uvijek održavaju predavanja na tu vrlo zanimljivu i uvijek zapravo aktualnu temu. Darija Milat Vučijević i Monika Grdiša Asić. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Dobar dan. Idemo se vratiti malo na ono kako mi popularno zovemo 8. marta, odnosno 8. ožujka, Međunarodni dan žena. Tada ste u amfiteatru Sveučilišta u Dubrovniku imali vrlo, vrlo interesantno predavanje. Još vas je bilo, ali evo, vas dvije ste tu pa ćete mi predstaviti što ste to sve izlagale. Darija. Evo, Darija. E pa tako, znači u organizaciji studija povijest Jadrana i Mediterana kolegice su nas pozvale i ponudile da održimo predavanja vezano za naše teme koje smo istraživali i one su napravile jedan jako lijep sadržaj i program. Znači, bile smo nas 4 kolegice, po 15 minuta smo izlagali svaka na svoju temu. Predavanja su bila jako dobro, predavanje je bilo jako dobro posjećeno i evo, mi smo svi zadovoljni s tim kako je to u konačnici ispalo. Što ste vi, Darija, predavali? Moja tema je bila ženska učiteljska škola u Dubrovniku. Dakle, kako je tekao jedan razvojni put jedne učenice od trenutka kad se upisala učiteljsku školu kao učenica, djevojka i konačno učiteljica. Znači, koje su to bile, akcenat sam stavila na odgojno-obrazovne metode koje su se provodile u to vrijeme nad djevojkama. Kažemo, to vrijeme pričamo o razdoblju od 1876. Do 1920. godine. Znači, to je razdoblje koje sam uzela jer je 1876. godine započela sa radom učiteljska škola do 1920. kada je ona bila čisto ženska škola. Nakon 1920. godine ona postaje mješovita. Tako da to razdoblje za ovu prigodu nisam spominjala. To je bila, dakle, u ovom periodu ženska, čisto ženska preparandija. Tako je, čisto ženska preparandija, ženska učiteljska škola u kojoj su upisivali samo djevojke. Da. I kako je bilo djevojkama, ženama tad? Možemo li mi tu uopće iz ove pozicije danas u kojoj mi žene živimo percipirati? Pa evo, ja sam ispričala na tom predavanju, ispričat ću sad i pričat ću uvijek baš iz razloga da se tako nešto ne bi ponovilo. Znači, djevojke su se upisivale, koje su se upisivale u učiteljsku školu, odgojno-obrazovne metode koje su bile su kontrolirati i nadzirati djevojke u ponašanju. Dakle, ne samo u ponašanju u školi, nego su one bile strogo kontrolirane i nadzirane i van škole, dakle u svoje slobodno vrijeme. U slučaju, znači, sva pravila ponašanja bila su regulirana pravilnicima i drugim aktima škole, a u slučaju da su nešto prekršile ili napravile neki prijestup, strogo su kažnjavane, a taj sustav kažnjavanja kretao se od kazne, opomene pa do potpunog isključenja. Dakle, zaista se nazirao svaki njihov korak od toga kako će i kada dolaziti u školu, gdje će čekati svoga učitelja, kako se ponašati za vrijeme nastave, što donositi u školu. Zatim se jako u to vrijeme inače kontroliralo čitanje knjiga. Znači, čitanje knjiga iz drugih knjižnica bilo je strogo zabranjeno, da, jer se smatralo da bi moderna literatura toga doba mogla nauditi njihovom odgoju i one su, znači, sugeriralo im se i upućivalo ih se na čitanje knjiga kako biti dobra domaćica, majka i supruga. Evo, recimo, to je jedan detalj s tim knjigama, a u vrijeme van, na svoje slobodno vrijeme također je bilo sve pod strogim nadzorom, dakle od bilo koje aktivnosti, da odlaze u kazalište, na neku zabavu, gostionicu, morale su biti uvijek u pratnji roditelja i uz prethodno dobivenu suglasnost školskog vijeća i ravnatelja
škole. Ono kad su bile najstrože kažnjavane, to je bilo naravno ako bi se vidjele i zatekle vanka u neprimjereno vrijeme noći uglavnom sa drugim muškarcem koji nije iz kruga njihove obitelji, i tad su zaista bile prozivane, osuđivane i imale su jedan zaista neprimjeren tretman. Baš nezamislivo da. To nam djeluje, da. A zapravo kad pogledamo, nije toliko strašno davno u principu. Pa nije bilo to tako davno, ja bih rekla to je bilo jučer, ali zaista tako je bilo i tako su živjele djevojke toga doba. Ne ponovilo se, iako neki priželjkuju, ne ponovilo se. Monika, da čujemo što ste vi ovom prigodom izlagali. Na sveučilištu. Tako je. Izdvojila sam zapravo prve tri doktorantice, prve tri žene sa doktoratom koje na svijetu, a to se sve zbilo na sveučilištima u Italiji, tako da sam govorila u tom 15-minutnom vremenu, sam uspjela predočiti njihove živote i način kako je do toga došlo. A potrudila sam se također dati i neke smjernice za kasnije da ljudi mogu dalje sami u biti istraživati. I ko su te prve žene na doktoratima? Prve tri su Elena Lucrezia Cornaro Piscopia, ona je doktorirala na sveučilištu u Padovi, Laura Bazi sveučilište u Bologni i Maria Pellegrina Amoretti sveučilište u Paviji. Kako su uopće došle do ideje da poču na doktorat, s obzirom da niko to dotad nije radio? Pa nije dotad radio. I kako su uspjele? Kao što znate, ja sam, moj doktorat je u biti vezan sa sveučilištem u Padovi, ali istraživala sam dubrovačke mladiće na tom sveučilištu. Uh-huh. I tako se u biti otvorila ta tema sa ženama koju sam ja htjela približiti upravo i povezati sa ovim danom obilježavanja žena. I imali su sasvim drugačiji put od muškaraca. Teži, ali, naravno. Da, teži. Da. Ali bila im je potrebna potpora muškaraca u njihovoj obitelji da bi mogli dati. Očigledno su je dobile, je? Da, da. Dakle, ipak je bilo prosvjetljenih muškaraca koji su pogurali te hrabre žene pionirke. Večeras isto imamo jedno predavanje, to je Monika vaše. U Lazaretima u 19 sati, zadnja lađa, je li tako? Da, dubrovačka vaština. Zapravo ušla je u obilježavanje mjeseca žena u povijesti i naša dva predavanja, prvo je moje večeras u 19 sati u petoj lađi, govori o ženama na europskim sveučilištima od sredine 17. do kraja 1800. godine. I ono će pokušati kroz taj cijeli period u biti približiti ljudima visoko školstvo i funkcioniranje, te način na koji je u biti bilo organizirano školovanje djevojaka u nekom nižem nivou, te uspjeh svih onih koji su uspjeli doktorirati u tom periodu. Mm-hmm. Jer je to u biti period koji prethodi 19. stoljeću i bez toga ne bi zapravo imali onu slobodu 19. stoljeća od kad počinju predavanja dostupna ženama u nekim, u nekim državama. Darija, također srijeda 22.3. 19 sati, isto mjesto, Lazareti, također predavanje o školovanju žena u Dubrovniku, opet od 67. do 1920. Tako je. Znači, ova tema koja je ujedno bila i tema moje doktorske disertacije je jako široka i kompleksna. I ona zavrjeđuje zaista jako puno prostora i vremena da bi se o njoj i pisalo i govorilo. To je jedna interdisciplinarna tema kojoj možemo pristupiti i s aspekta povijesti školovanja, i s aspekta povijesti žena, kulturne povijesti, gospodarske povijesti. Tako da, znači, još uvijek nisam iscrpila tu temu. I još uvijek je sa različitih aspekata mogu predstavljati ljudima i da se upoznaju zapravo sa tim dijelom naše povijesti, jer o povijesti školstva su pisali, pa usudila bi se reći, dosta autora iz Dubrovnika o povijesti školstva u Dubrovniku, ali ovaj aspekt ženskog školovanja nije nitko obrađivao. Tako da to je tema koja je meni od prvog trenutka bila izazov.
I kažem, možemo o njoj pričati jako puno i sa različitih aspekata, a da to ne bude ponavljanje. Znači, ja ću na ovom predavanju 22. Govorit ću baš o samom aspektu školovanja. Znači, kako je školstvo tada funkcioniralo i kako su se žene pozicionirale, odnosno školovanje žena pozicioniralo u tom razdoblju. Mm-hmm. Što je sa zapošljavanjem žena nakon završene te ženske preparandije? Znači, ženska učiteljska škola u Dubrovniku predstavlja zapravo početak, institucionalni početak srednjoškolskog obrazovanja žena. Dakle, to je prvo žensko zanimanje koje se, a da su se one i školovale. Mm-hmm. I samim otvaranjem ženske učiteljske škole napravljen je veliki iskorak u obrazovanju žena, jer se u tom razdoblju još uvijek smatralo da žene nisu, da za žene nije školovanje, da njima nije potrebno školovanje. Dakle, djevojke koje su završile žensku učiteljsku školu, one su je završavale, znači, sa ispunjavanjem svih svojih školskih obaveza položenih ispita i polaganjem stručnog ispita. Nakon toga one su se mogle zaposliti u pučkoj školi. Međutim, pravilo je nepisano. Pravilo bilo je da one zapravo se zapošljavaju, ta svoje prve škole idu u manja sela i mjesta van svog grada u kojem su one rođene, i onda su naravno nakon godina rada i dodatnih usavršavanja, jer su one morale svako 5 godina polagati ispite i obnavljati, što bi mi danas rekli, licence. A je to vrijedilo i za muškarce ili samo za žene? Pa i za muškarce. Aha, da, oni su na 5 godina morali se isto. I onda su dobivali i veću plaću, i tako je išlo to napredovanje. Kako su one napredovale i razvijale se, tako su se približavale svom rodnom gradu. Evo, to je takav nekakav put učiteljica bio. One su se relativno brzo zapošljavale, jer je bila potreba za ženskim učiteljicama koje su trebale biti u školama gdje su djevojke. Međutim, ipak su se teže zapošljavale od muških učitelja. Da. Recimo, one kad bi dobile posao u muškoj pučkoj školi, dobile bi zato što nije bilo muškog učitelja, ali u trenutku kad bi se pojavio muški učitelj, one bi morale napustiti napustiti svoj posao i čekati neku novu priliku. Zatim, one su zaista i na tom svom karijernom putu bile i diskriminirane. Znači, imale su sve do 1911. godine 20% nižu plaću od svojih muških kolega. To se onda 1911. izjednačilo. Zatim su drugim školskim zakonom iz 1888. godine, ne znam koliko je ovo poznato javnosti, ozakonjen je civilni celibat učiteljica. Taj zakon se nije primjenjivao u Dalmaciji, u pokrajini Dalmaciji, ali učiteljice u Banskoj Hrvatskoj nisu se smjele udavati. Stvarno? Da, nisu se smjele udavati, jer se opet smatralo da učiteljica, da žena ne može obavljati dva posla, biti i savjesna i dobra učiteljica i biti majka, supruga i kućanica. A za slučaj da bi se zaljubila i pak odlučila udati? Morala je napuštati posao. Da, taj zakon je 1914. godine nešto malo ublažen, i onda su se dozvoljeno im je da se mogu udati za svoje kolege učitelje. Ali su tad opet dobivale manju plaću, jer su bile kao udane, pa se neko mogao brinuti o njima. A ako su se zaljubile i htjele udati za nekog drugog, morale su napustiti posao. Međutim, taj zakon je u potpunosti ukinut 1918. godine. Srećno. Ali zbog toga što je bila propast Austro-Ugarske monarhije, ne zbog razvijene svijesti. Tako je. Ja se moram nadovezati na tako ovo. Može. Da su u biti jedna od neke od mojih doktorantica sa doktoratom o kojima ću govoriti danas, zapravo pokazala da je moguće imati i karijeru i biti majka i domaćica i zapravo i predavačica. Tako da su spojile i karijeru i sve one, prkosili su normama koje su u biti kolale o ženama, da žena ne može upravo ovo sve zajedno. Svaka čast tim ženama koje su nam utrle put da danas možemo uživati ovo sve. Učiteljice zapravo jesu te koje su pomicale granice,
koji su školovane učiteljice zapravo vodile žene ka ravnopravnosti i u javnu sferu društva. One su zaista te naše vodilje koje su krenule u taj put. Sve mi to danas tako uzimamo zdravo za gotovo. Lijepo je ovako malo se podsjetiti i naravno da nećemo reći sad nam je super i nećemo ništa raditi, da nam bude još bolje, radit ćemo, ali ponekad jesmo možda pretjerano kritični prema društvu u kojem živimo, a kad se osvrnemo malo na povijest i to ne tako daleku, onda vidimo zapravo koliko nam je dobro i koliko mogućnosti imamo. Idemo mi malo se razgibati uz našeg Elvisa, onda ćemo nastaviti razgovarati o ovoj zanimljivoj temi. Vrijeme je za vježbanje i za Grand Fit minute. Dobrodošli. Danas ću vam pokazati najbolje vježbe statičkog istezanja. Inače, statičko istezanje je tip istezanja gdje mišić postepeno dovodite u raspon do mjere kada osjetite blago istezanje mišića, a zatim ga zadržavate do nekih 10 do 30 sekundi. Ako postoji osjećaj boli ili nelagode raspona, istezanja treba smanjiti kako bi se spriječilo prekomjerno istezanje i oštećenje mišića. Statičko istezanje u pravilu se izvodi na samom kraju treninga, kada je organizam zagrijan i to je poželjno na toplome mjestu. Međutim, može se koristiti prilikom zagrijavanja, kako bi se uklonila krutost mišića uzrokovana prethodnim treningom. Ako je to slučaj, nikad ne idete do kraja raspona pokreta, već ste uvijek do nekih 70% raspona pokreta. No da ne bi puno pričali, krenimo mi s vježbama istezanja. I danas je s nama naša Carmen. Lagano ćemo za početak držati ovaj raskoračni stav i vršimo pretkon trupa naprijed. Kreni se samo prema meni. Zategni noge i lagano se spusti prema svojim stopama. Rekli smo, kod statičkog istezanja, bitno je da u svakom pokretu ostanemo 10 do 30 sekundi. Bravo. U ovom pokretu istežemo naš lumbalni dio, zadnji dio naših bedara, te naše gluteuse. Podigni se gore, sad ćemo malo raširiti noge i spustimo se ponovo prema svojim stopalima. I zadržimo ponovo u ovom položaju. Istu stvar, zatežemo. Međutim, sad počinjemo djelovati na unutarnje dijelove naših bedara. Tako što ćemo sad ponovo se podignuti gore i idemo napraviti malo još veći stav i spuštaj se prema dole. Bravo, osjeti kako tvoji mišići lagano popuštaju i kako možeš napraviti još veći iskorak, to jest još veći razmak između svojih stopala. Polako se spuštaj, spusti dlanove prema tlu. Tako je. I ostanemo tu 10 do 30 sekundi. U ovome položaju idemo sad, istežemo ravnomjerno obje strane. Sad ćemo prebaciti svoje težište, oba dva dlana, prema svojoj lijevoj ili desnoj ruci koju želimo. Bravo. I držimo, spustimo dlanove. Ukoliko želimo opterećenje još veće, prelazimo sa rukom koja je bliže nozi, znači ista ruka, i pređemo stopalo tu. I zadržimo. Držimo za petu. Odlično. I pređemo na drugu stranu. U ovome pokretu, znači, krećemo sa istezanjem zadnjih dijela našeg udara, bočni dio, čak i naš trup. Spusti. Bravo. I lagano se podignemo prema gore. U svakom pokretu stojimo 10 do 30 sekundi. Stanimo ravno. Idemo napraviti iskorak nazad. Iskorak nazad. Okreni se prema meni samo. Bravo. I idemo iskorak nazad. Spusti. Tako je. Što više. Spusti koljeno. I guramo kukove. To je koljeno na tlu. Bravo.
i guramo kukove prema naprijed. Bravo. Odlično. U ovome pokretu osjetit ćete kako se istežu vaši kvadricepsi i dio stonka. Da bi otežali ovo istezanje, podignut ćemo stopalo i uhvati ga nogom i zadrži još jače. Vršimo istezanje našeg kvadricepsa. Spustimo. I napravimo to isto sa drugom nogom. Lagano stanemo, napravimo iskorak, malo duži iskorak od uobičajenog. Spustimo koljeno i guramo kukove prema naprijed, s tim da nam leđa i dalje stoje ravno. U ovom položaju možemo iskoristiti tako što ćemo podlakticu spustiti na tlo, što bliže našem stopalu. I s drugom rukom koljeno ćemo približiti prema sebi. Bravo. Stojimo 10 do 30 sekundi. Osjetit ćete istezanje u zadnjem dijelu, znači lumbalnom dijelu i dijelu gluteusa. I spustimo na koljena. Idemo sjest na koljena. Bravo. Uvuć se na meni. Napravi. Sjedi na svoje pete i ruke naprijed. Spusti dole skroz, ispruži ruke. Bravo, spustim glavu i gurnem desnu nogu nazad. Tako je, dok je lijeva ostala ispod mene i povlačim je ispod sebe. Povuci ispod sebe, bravo, ispod sebe, bravo i ostane. Ukoliko imate problema sa donjim dio leđa, ili imate problema sa živcem koji je najbolniji, to jest šijatikusom, ovaj pokret ga maksimalno izvlači i oslobađa bol. Ukoliko želimo da opterećenje bude što veće, tada ćemo nogu koja je ispod nas povlačiti prema sebi. Podigni se lagano na dlanove. A pokret može biti i u ovome položaju, a noga je po 90. I zadržimo. Bravo. Idemo se lagano podignuti na noge. Napravit ćemo pretklon trupa. Prepleti prste nazad i nagni se naprijed. Zategni ruke. Bravo. Zateži. Spusti glavu dole. Glava mora biti opuštena, bravo. I podignem gore, bravo. Sad ćemo malo se vratiti na ruke. Tako ćemo staviti ruku poviše glave i lagano ćemo zatezati naš triceps. Da iskoristimo ovaj pokret, idemo povlačiti i tijelo, to jest izbacivati kukove u stranu, a povlačiti ruku u drugu stranu. Tada vršimo istezanje na našem bočnim mišićima, to je na bočnom dijelu trupa. Idemo na jednu, pa na drugu stranu. Bravo, istu stvar radimo. Kukove guramo što dalje prema van i rukom vučemo u stranu. Odlično, sad ćemo prebaciti ruku ispred sebe i povlačimo. Ponovo izvlačimo, znači, leđa i rameni pojas. Zatežemo, pređemo na drugu ruku. Bravo. Zateži, koliko god možeš da osjetiš da ti se tvoja pokretljivost u mišiću povećava. Bravo, do granice boli. Odlično, opusti. Postavimo, prepleti prste i stavi ih na glavu. I prebaci, prvo ćemo gurati bradu prema dole. Bravo, idemo, stavi ruke sa strane. I idemo u jednu, bravo, u jednu stranu. Isto to napravimo u drugu.
Stavimo ruke na bradu i podignemo bradu prema gore. Bravo. Opusti. I to je to. Ako je statičko istezanje jedina komponenta vašeg treninga, poželjno bi bilo da prethodno prođete kroz par setova laganih vježbica sa vlastitim opterećenjem, te da svaku vježbu istezanja prvo odradite kroz par serija kraćeg trajanja, koji će također služiti kao zagrijavanje. Za više informacija o svemu posjetite moj Instagram profil elvis.agović.grandfit, a informacije o vježbama pronađite i na Dubrovačkom portalu i stranicama Dubrovačke televizije. Vidimo se! Nadam se da ste se podigli, malo razgibali s našim Elvisom. Idemo sad na jedan kratak reklamni predah. Sa mnom su znanstvenice Monika i Darija. Čućemo malo više o mjesecu žena u povijesti. Ne znam jeste li uopće znali da to postoji. Ukoliko niste, evo sad ćemo se detaljno informirati od naše Monike. Evo pa, Dubrovačka baština sa ova naša dva predavanja obilježava ovdje u Hrvatskoj, u Dubrovniku, taj mjesec žena u povijesti, koji je počeo zapravo vrlo lokalno u SAD-u 78. kao tjedan žena u povijesti. 82. je krenuo na malo neku širu dimenziju u Sjedinjenim Američkim Državama i od 87. zapravo imamo mjesec ženske povijesti, a cilj tog mjeseca je zapravo slaviti postignuća žena na svim poljima. Žena znanstvenica, žena pjesnikinja i svake godine u biti se izdaje deklaracija za taj mjesec žena u povijesti. U biti oba predavanja koje mi slavimo taj mjesec žena su vezana uz obrazovanje. Da. Eto. Što se tiče tog mjeseca žena u povijesti i edukacije ovih naših mladih, bilo to studenti, srednjoškolci, osnovnoškolci, koliko to znači njima da slušaju o ženama u povijesti? Pa evo, ja se nadam da ću im u biti pokazati koliko je zapravo važno slušati o povijesti, da zapravo možeš cijeniti ono što imaš danas. Mm-hmm. Darija, vi ste i na sveučilištu. Da, jesu li studentice uopće svjesne da ono što one danas mogu uživati jednako kao i muškarci, da je ne tako davno zapravo bilo potrebno izboriti? Pa evo, ne znam koliko su svjesne. Vjerojatno studentice nekih određenih studija da možda su svjesniji, jer će to kroz svoj nastavni program su se negdje susrele, možda nekoga to nešto i interesira, pa je sam malo o tome slušao. Međutim, sad baš kad ste postavili to pitanje, vratila mi se slika ovaj dan kad smo imali predavanje na sveučilištu. Bili su studenti i bili su, mislim, učenici turističke škole. Ne znam sad koji razred, drugi, treći razred. I kako smo bile četiri, pa sam imala vremena dok sam ja došla na red promatrati publiku koja je bila, moram priznati da sam se ugodno iznenadila, jer sam primijetila da nas zapravo slušaju. Da se nisu vrpoljili, da nisu bili na mobitelima, što po meni znači da im je to bilo zanimljiva, da su im bila zanimljiva predavanja. Evo, ja mislim da koliko su mlade djevojke danas svjesne kako se živjelo prije 100 i više godina, nisam sigurna. Mislim da previše toga podrazumijevamo i previše toga uzimamo zdravo za gotovo. A zapravo, s druge strane, imate jednu grupu mladih djevojaka, jednu populaciju mladih djevojaka koja, ne znam da li nije osvijestila ili možda živi u takvom okruženju gdje smatra da je šamar normalna stvar. Mm-hmm. Što je, mislim, da je zaista poražavajuće.
Definitivno. Pa evo sad kad smo se toga dotaknuli, činjenica je da žene i dan danas nisu baš u izjednačenoj poziciji s muškarcima. Vidjeli smo i da je za vrijeme korona pandemije nasilje naspram ženama, naročito u okviru obitelji, poraslo. Često tu i institucije zakažu. U tom smislu, koliko nas povijest može naučiti? Rekli ste, Darija, i onda u okviru tih institucija, u okviru školskog sistema, žene su se kažnjavale. Je li nam to negdje ostalo kao normalno? Evo, kažete, određenoj populaciji studentica i danas je šamar normalna stvar. Evo, ne znam koliko je. Ja mislim da iz povijesti možemo puno učiti. Mm. A sad kad smo spomenuli kažnjavanje, zapravo još jedan detalj koji je isto ono katastrofa. Da kažem, djevojke su se kažnjavale. Znači, od kazne su bile opomena, ukor, isključenje iz škole, ali nisu se smjele tući, ali zato što se opet smatralo da one su toliko jadne i tjelesno nejake da bi to bilo, da je to zaista onaj grijeh ih onda udariti. Ali zato što su slabe. Ne zato što je fizička kazna samo neprihvatljiva. Samo po sebi nešto loše. Da, nego one su toliko slabe i jadne da ne možemo ih još i tući. Grozno. Monika, koliko smo mi ovdje u Hrvatskoj, na ovom dubrovačkom području, išli u trendu sa svijetom po pitanju i edukacije žena i općenito statusa žene, ili smo kaskali cijelo vrijeme? Pa ne, u biti u Europi počinje otvaranje sveučilišta ženama krajem 19. stoljeća. Ja ne bih rekla da smo mi toliko kaskali, ali u biti prve Dubrovkinje su imale svoju sveučilišnu diplomu tek u ovom trenutku, mogu reći, za one koji su išle vanka na studij. Mm-hmm. Dakle, nemam podatak o ovim novim vremenima, ali svakako početkom 20. Mm-hmm. stoljeća su imale u rukama diplomu sa sveučilišta u Italiji. Eto, ali ne mogu reći za kasnije razdoblje, to ne znam. Darija, ko su žene koje su se ovdje školovale? Pa dakle, žene koje su se odlučile i krenule u to srednjoškolsko obrazovanje, to su bile djevojke, kćeri iz obitelji svih društvenih staleža. Znači, tu imamo i djevojke čiji su roditelji, odnosno očevi, i vlastela, i veleposjednici, posjednici, i liječnici, profesori, ali imamo i djevojaka čiji su očevi radnici, težaci. To je vrlo zanimljivo da su dozvolili to, ajmo reći, miješanje. Da, jesu, zato što je to bila državna škola. Hmm. To je bila državna škola, ali ja bih rekla da su to roditelji koji su prepoznali prednosti školovanja svojih kćeri. I znači, oni su već vidjeli i tu već vidimo jedan napredak u shvaćanju i uopće poimanju uloge žena u društvu. Ovdje bi istakla da je, recimo, u usporedbi sa muškom učiteljskom školom, recimo, mušku učiteljsku školu upisivali su sinovi težaka i radnika. Aha. Ali je to sasvim logično jer su muškarci imali puno više izbora za obrazovanje. Da. Da. A kod djevojaka to je bio obrazovni limit. Izbor, da, obrazovni limit, tako da su tu zaista susrećemo svih društvenih staleža, a škola je bila zamišljena kao pokrajinski regionalni ženski centar, tako da su tu dolazile djevojke iz svih iz pokrajine Dalmacije, znači gradova srednjodalmatinskih otoka, Boke Kotorske. Znači, to je stvarno bila jedna škola koja je bila sa puno dinamike i događanja u tom vremenu. Ono što je bio problem škole jest što škola nije imala riješen problem smještaja. Pa su zapravo roditelji djevojaka koji su dolazili iz udaljenih krajeva negodovali i nerado slali svoje kćeri na školovanje u Dubrovnik.
Gdje bi one onda ocijele? Tako, one su, ponekad su se smještale kod rodbine, recimo ako su imali nekoga od rodbine, ili su iznajmljivali stanovi, tad je postojao sustav iznajmljivanja, ali zapravo najčešće su se one smještale u samostanu sestara Milosrđa na Pilama. I tu su one imale organiziran i strukturiran život i dan, od prehrane, smještaja, učenja, drugih aktivnosti, osim što su odgajane u strogo samostanskoj disciplini i zapravo bile su često kritizirane zbog tog jakog naglašenog vjerskog odgoja. Mm-hmm. Da. Gdje su bile kritizirane? U školi? Od strane javnosti. Od strane javnosti. Javnost ih je kritizirala da nije poželjno da ih tako strogo odgajaju, jer da će to nauditi njihovom psihičkom zdravlju. Je li naudilo? Imamo li kakvih podataka? Nadalje, što se događalo? Ima li nekih pikanterija? Pa evo kažem, oni kada ne smijemo iznositi. Ne smijemo iznositi, dobro, nećemo onda detalje. Da neće onda niko doći na predavanje. Ima ih jako puno. Ima, mogu misliti. Za detalje ćete naravno doći na Monikino predavanje večeras, dakle u petu lađu u Lazaretima u 19 sati, a za Darino također u srijedu 22. ožujka, isto mjesto, isto vrijeme. Tako, tad ćete čuti sve ove pikanterije koje nećemo sad iznositi, ali dobili smo nekakvu sliku kako je to sve skupa funkcioniralo. Što se dalje od 1920. Događa? Rekli smo, tad se muškarci i žene miješaju. I to na preparandija koju zapravo mi znamo i o kojoj naši roditelji tako nam je prepričavaju. Da. To je onda bio dosta labaviji sistem, pretpostavljam. Pa dobro, to je školstvo. Razvoj školstva se išao je svojim tijekom. On je uvijek bio državni instrument. Mm-hmm. Prema tome nije ništa bilo spektakularno lošije, ni bolje, ni drugačije nego što je bilo i prije toga i što je i danas, možemo reći. Ali škola je uvijek dobar instrument za manipulaciju, jer se kroz nastavne planove i programe zapravo šalje poruka koju određeno društvo tog vremena želi. Mm-hmm. Monika, iako neminovno svaki rat je katastrofa i prvi i drugi svjetski rat donijeli su strašne strahote. Međutim, u pogledu položaja žena, naprosto zbog tih objektivnih okolnosti, muškaraca je bilo sve manje, izginuli su, bili na ratištu, onda su se žene uključile u društveni život jer je to naprosto bila jedina opcija, ali su onda i dobile pravo glasa i mogućnost školovanja i zaposlenja, što je zapravo dobro. Da, to je zapravo jako dobro, ali u biti, kao što sam rekla, od 19. stoljeća to pomalo kreće. Tako da, recimo, nakon ujedinjenja Italije, 1877. imamo prvu ženu sa doktoratom u toj nekakvoj modernoj verziji države, a kasnije su to i ostale evropske države počele preuzimati. Recimo, Oxford je dosta kasno, 1920. su prve diplomantice u biti bile žene. A tek je, ja mislim, 2000-ih otvorio, baš ono, neki koleđi su otvorili svoja vrata tek tad ženama. Ali u biti to se zarolalo i nakon toga sve više sveučilišta u biti otvara svoja vrata ženama i određeni fakulteti isto više nisu samo za muškarce, nego za mješovitu skupinu i mogu prisustvovati predavanjima najnormalnije i dobivati diplome iz tih nekih predmeta. Međutim, dugo vremena se zapravo smatralo, ba još uvijek čini mi se za određena zanimanja, da postoje ono muška i ženska zanimanja. I dan danas će žena ipak malo teže uspjeti u nekakvoj primjerice građevini, nego li će to, recimo, u učiteljskom pozivu, gdje, s obzirom da je rano krenulo, nekako i uopće prihvaćeno, jel? Pa to opet polazi od toga što su žene kao slabiji spol, ili više su se usmjeravale na te neke pomagačke profesije, kao što su medicinske sestre, učiteljice, socijalne radnice. Mm-hmm. To još uvijek vuče taj korijen patriarhalizma. Mm-hmm. Danas ipak mijenja se. Evo, imamo mi danas i djevojaka, odnosno doktorica koje su dobile specijalizaciju kirurgije, neurokirurgije i nekih ono do sad muških specijalizacija ili u građevini i drugim zanimanjima.
Međutim, ima tu još toga za probijat za žene, a povijest nas itekako uči da treba djelovati. Dakle, trebamo djelovati danas da bi se to sve izravnalo, a ima još itekako prostora. Idemo mi na još jedan kratak reklamni predah. Idemo sad vidjeti kako nas vrijeme očekuje u nastavku dana. Kažu da nešto okreće na buru. Nadamo se, jer ova južina nam nikako ne paše. Evo što nas se spava, boli glava i tako dalje. Znate svi, ako ste meteoropati, da nije baš najugodnije. U svakom slučaju idemo mi čuti što kažu stručnjaci. U većini krajeva pretežno sunčano, u unutrašnjosti ujutro slab mraz, a sredinom dana će mjestimice biti više oblaka uz mogućnost za kratkotrajnu kišu, ponajprije na krajnjem istoku. Na kopnu vjetar umjeren sjeverni i sjeveroistočni popodne u slabljenju. Na Jadranu će puhati umjerena do jaka bura i sjeverac mjestimice s olunim udarima, a na sjevernom dijelu će popodne oslabljati. Najniža temperatura na kopnu od -3 do -1, na moru od 4 do 8, a najviša dnevna većinom između 9 i 14 celezijevih stupnjeva, samo u gorskim područjima niža. Sunčano i na krajnjem jugu, jugo će postupno slabljati, a sredinom dana zapuhat će jaka bura i tramontana, mjestimice s olujnim udarima, temperatura zraka između 9 i 14 celezijevih stupnjeva. Jutro u gradu obilježit će olujan sjeveroistočni vjetar. Temperature zraka bit će niže od 7 do 12 celzijevih stupnjeva. Poslije podne sunčano vrijeme, ustišavanje vjetra, temperatura zraka do 15 celzijevih stupnjeva. Noć vedra, no vjetar će okretati na zapadni vjetar. Noćne temperature sličine jutarnjim, uglavnom do 7 celzijevih stupnjeva. Na Jadranu pretežno sunčano još i podosta vjetrovito uz umjerenu jaku na udare i olujnu buru i tramontanu. U petak bura slabije, okreće na sjeverozapadni vjetar, a u subotu bi u područjima bez vjetra ponegdje mogla pasti i magla. Uz obilje sunca temperatura će postupno rasti. Prestanak oborina će razvedriti se i uglavnom se donekle smanjiti jačina vjetra, pa će svuda biometeorološke prilike naglo se poboljšati. No sniženje jutarnjih temperatura zraka i pojačavanje osjeta hladnoće vjetrom, koji će još uvijek biti jak, upozoravamo na potrebu pojačane zaštite od hladnoće, osobito kod kroničnih bolesnika. Svima će se popraviti raspoloženje, koncentracija i radni elan. Darija i Monika su tu još 7-8 minuta, ćemo pokušati saznati od njih ovako neke zanimljivosti. Darija, predavali ste i na knjižnici u Korčuli. To je bilo vrlo, vrlo jedno zanimljivo predavanje, opet u okviru ovoga o čemu smo pričali. Međutim, naslovljeno Korčulanke koje su mijenjale svijet, vezano za ovu našu preparandiju žensku. Da, pa na poziv knjižnice otišla sam tamo i držala to predavanje. Otprilike koncept je bio za njih isto tako uvodno o ženskim pravima. Ne pravima toliko koliko o tom početku ženskog školovanja, o školi. Ali sam ja za njih onda iz svoje baze podataka izvadila djevojke koje su bile rodom iz Korčule, koje su došle na školovanje u Dubrovnik i popisala sam ih imenima i prezimenima i datumom rođenja, ime oca, zanimanje oca. I to smo na kraju predavanja sam ja njima pokazala i to je zaista... Tako, bilo je jako zanimljivo to predavanje. Znači, bile su dvije grupe, dvije skupine ljudi. Jedne mlade djevojke koje su onako aktivistkinje, feministkinje, koje su došle iz tih pobuda da sad one čuju što je to bilo. A s druge strane je bila jedna grupa starijih gospođa i gospara koji su tu došli jer svatko od njih ima nekoga ko je bio u toj preparandiji i onda to ih je zanimalo.
Tako da, zaista jedna gospođa je na kraju prišla i zamolila me da vratim taj slajd gdje su ta imena, jer se njoj čini da je ona vidjela neko jedno ime neke njene tete koja je bila u Dubrovniku. I zaista, da, to je bila ta, ona je dobro to snimila i vidjela. I po imenu oca i godini ročenja, zaista ona je to povezala da je to neka osoba koju ona pozna. Tako da, evo, to je uvijek zanimljivo. Svi nekako, ta preparandija je zapravo prisutna kod ljudi u našem gradu. Jer zaista je puno ljudi, zapravo ne mogu reći svake, puno ljudi je imao nekoga koga zna ili svoje obitelji, ili od svoje none, ili od svoje tete, ili prijatelja, neku poveznicu sa preparandijom. Preparandija zaista je bila veliki iskorak za ono vrijeme za Dubrovnik. Vidim, ipak je veliki interes za ove teme koje vi predavate. Evo, zovu iz knjižnice na Korčuli, ima tih predavanja zainteresirano, dakle sve učilište, knjižnice. Ja vjerujem da bi moglo u dogledno vrijeme i ovako po srednjim školama se možda nešto zarolati. Pa evo, ne možemo isključiti tu mogućnost. Ako nas pozovu, naravno da ćemo se odazvati. Ali evo, ja sam imala isto predavanje u 11. mjesecu i moram priznati da je bilo dosta posjećeno. A kako sam govorila o muškarcima, ne o ženama, ali o pikanterijama iz njihovog studiranja, u biti ono što zanima ljude. Je li to sve bilo ono komaru iz Donda Maroja? Pa u biti njima je uvijek falio novac, jer u biti studiranje je skup sport. Od uvijek bio. Da se tako izrazim, u biti trebalo je jako puno novaca za odlazak na studij, pogotovo tamo kako su išli za vrijeme Dubrovačke republike na studij u Italiju. Njima su bile dostupne stipendije i većina njih je koristila tu mogućnost. Dakle, stipendije su bile dostupne i bogatima i siromašnima u istoj mjeri. Mogli su koristiti to. Tako da su oni s nekim novcem išli tamo, ali uvijek im je falilo nešto, pa bi oni pisali Dubrovačkoj vladi i zamolili da ih malo povećaju novac, količinu novca koju im šalju, jer da eto, treba im novo odijelo jer imaju samo jedno. I ono da, ili da su... I jel bi to stvarno upalilo? Da, oni bi im dali. Mislim, ono, jer to bilo opravdano što su tražili, ali ta pisma su u biti, ono, nekad su malo i komična na način na koji oni dočaravaju tu svoju situaciju u kojoj se trenutno nalaze. Mm-hmm. Ono. I uvijek se potpisuju vaši najvjerniji sluge i tako. Jesu naši mladići uglavnom studirali u Italiji? Da, da. Gdje najviše? Padova, Bolonja, Firenca, Rim, ovisno o stoljeću i ovisno o godinama, ali evo, to su nekako ta četiri najjača. I što su najčešće studirali? Ovisno isto o stoljeću, ali to se mijenja, pa najprije imamo teologiju i pravo, pa a u kasnijim stoljećima, ono, pred pad Republike, medicina. Medicina, da. Dobro. A kad su djevojke počele studirati ove naše Dubrovkinje? Evo, ja tu temu još uvijek istražujem, ali ovo na što sam naišla je u biti početak 20. stoljeća. Dakle, nisam našla ranije. Da, nema ranije, nažalost. Do sad nisam našla, evo kažem, ne isključujem tu mogućnost da možda nešto nađem i ranije, ali tek početak 20. stoljeća. Kao što je Darija rekla, ovo su zaista neiscrpne teme. Ovako, kad malo zagrebete po površini, čini mi se, ono, nađete da možete ići na puno kolosijeka. Evo, došli ste do toga da ste se okrenuli samo ženama ili u jednom trenutku. Da. Što dalje planirate istraživati? Jel se namjeravate oba dvije još zadržati na ovoj tematici? Pa evo, ja sam tek zagrebala u tu tematiku žena. Ta tema mi se zapravo otvorila na prvotnom istraživanju, tako da to vas odvede u različite smjerove i u biti u različite vrste istraživanja. Ono, najprije radite na izvorima, ali onda iz sekundarnih izvora saznajete nešto drugo. To uklapate u svoju priču i tako u biti neiscrpno je. I može vas odvesti i u povijest, ne znam, ovo je povijest obrazovanja žena, ali ono, tu možemo i, ne znam, imati povijest emocija, povijest ženske svakodnevice. U biti svašta se može od toga, ono, izroditi.
dogoditi kasnije. I vrlo je intrigantno, je li? Da. Dakle, žene u okviru škole, žene izvan škole, kako su ih kontrolirali u svim segmentima života, pa onda, je li, utjecaj crkve, s obzirom da su u samostanu živile, pa samo to za sebe je tema za proučavanje. Darija? Pa ja ću, s obzirom da je tema mog doktorskog rada bila školovanje žena do početka Drugog svjetskog rata, znači ja sam sad nekako odredila da prvo javnost upoznam kroz moja pisanja, predavanja i tako sa tom ženskom učiteljskom školom Preparandijom, jer mislim da zaista zaslužuje da se nekako otvori i da se otkrije što je sve tu bilo i općenito to žensko školovanje koje do sada nije nitko istraživao. A s obzirom da imam to razdoblje do Drugog svjetskog rata, zapravo onda bi, mislim, to sam već i radila u doktorskoj disertaciji, znači kakva je situacija sa školovanjem žena bila u tom razdoblju, dakle od 1920. do početka Drugog svjetskog rata, kad je zapravo žensko školovanje i otvoreno za žene, ali tada onda ulazimo u jedno razdoblje kada se i u Dubrovniku počinje formirati neke ženske aktivističke grupe i djelovanje. To isto zvuči vrlo zanimljivo. Da. Dobro, to ćete mi onda doći u goste drugom prilikom, pa ćemo i o tome detaljnije upoznat naše gledatelje. Hvala vam lijepo na gostovanje. Hvala tebi. Hvala i vama što ste se družili s nama i danas. Gledamo se naravno i sutra. Želim vam ugodan ostatak dana uz program Dubrovačke televizije.